predlažem dnevni red sa ukupno 21 točkom. Prihvaćamo li ovakav dnevni red? Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen jednoglasno. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda. To je odlučivanje o prijedlogu za obustavu izvršenja odluke o izmjenama odluke o novčanoj pomoći za roditelja-odgojitelja, koju je donijela Gradska skupština grada Zagreba na sjednici održanoj 9. prosinca 2021. godine. Ovaj sud zaprimio je 9 obavijesti o nezakonitosti odluke o izmjenama odluke o novčanoj pomoći za roditelja-odgojitelja grada Zagreba od 9. prosinca 2021. godine. Neki podnositelji podnijeli su zajedničke obavijesti, a neki pojedinačne. Budući da je riječ o prijedlozima za pokretanje postupka ocjene zakonitosti jednog općeg akta, sud je na temelju članka 113. stavka 1. sudskog poslovnika spojio predmete radi zajedničkog odlučivanja i donošenja zajedničke odluke. Podnositelji smatraju da je osporavana odluka grada Zagreba nesuglasna sa Ustavom Republike Hrvatske, sa Zakonom o lokalnoj, područnoj, odnosno regionalnoj samoupravi i sa Statutom grada Zagreba. U prijedlozima se u bitnom ističe da je roditeljima, odgojiteljima, koji su ispunili uvjete za stjecanje prava na novčanu pomoć na temelju odluke o novčanoj pomoći za roditelja, odgojitelja iz 2016. i takvoj odluci iz 2018. priznato pravo na novčanu pomoć pojedinačnim odlukama nadležnih tijela grada Zagreba, koje su postale pravomoćne i izvršne. Tim pojedinačnim odlukama utvrđena je visina novčane pomoći, uvjeti pod kojima se novčana pomoć ostvaruje i prestanak prava na novčanu pomoć. Podnositelji naglašavaju da osporavana odluka bitno mijenja, odnosno ukida stečena prava roditelja-odgojitelja protivno Ustavu i zakonu i da ima povratno djelovanje. Ističu da se osporavanom odlukom korisnicima čije je dijete mlađe od 7 godina od 1. svibnja 2022. mjesečna naknada smanjuje sa dotadašnjih 4850 na 1000 kuna mjesečno, a pravo na novčanu pomoć prestaje kad dijete navrši 7 godina umjesto kad navrši 15 godina, kako je to bilo propisano ranijim odlukama iz 2016. odnosno 2018. godine. Podnositelji nadalje smatraju da osporavana odluka proizvodi pravne učinke na pojedinačne odluke koje su ranije postale izvršne i na temelju kojih su podnositelji stekli pravo na novčanu pomoć u bitno višem iznosu od iznosa koji je predviđen ovom osporenom odlukom. Stoga zaključuju da je pravna situacija roditelja odgojitelja dovršena jer im je priznato pravo, pa je riječ o stečenom pravu za koje vrijedi načelo zabrane povratnog djelovanja propisa. Pozivaju se i na vladavinu prava i poštivanje prava čovjeka kao najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske, na načelo pravne sigurnosti, načelo zaštite legitimnih očekivanja stranaka u postupcima u kojima se odlučuje o pravima i obvezama stranaka. Također se pozivaju i na praksu Ustavnog suda Republike Hrvatske i Europskog suda za ljudska prava koju smatraju relevantnom za ovaj objektivni upravni spor. Predlažu da sud ukine osporavanu odluku, a do donošenja presude kojom ukida tu odluku predlažu donošenje rješenja kojim će sud obustaviti izvršenje te osporavane odluke. U odnosu na taj prijedlog za obustavu izvršenja osporavane odluke, treba reći da Zakon o upravnim sporovima propisuje ovlast Visokog upravnog suda da donese takvu odluku, dakle da do donošenja presude o zakonitosti općeg akta obustavi izvršenje tog osporenog općeg akta. Ocjenjujući osnovanost ovog konkretnog prijedloga, valja imati na umu činjenicu da osporavana odluka stupa na snagu 1. svibnja 2022. godine, osim jedne odredbe koja je stupila na snagu u prosincu 2021. Dakle, pravni učinci te odluke nastupaju u najvećem dijelu 1. svibnja 2022. Nadalje, osporavana odluka odnosi se na veliki broj osoba,
Pored toga treba reći da su posljedice koje stupaju na snagu ovom odlukom za adresate te odluke vrlo značajne. S druge strane, odlučivanje o ovom vrlo složenom predmetu zahtjeva jedno dulje vrijeme. S obzirom na činjenicu da je sud zaprimio veliki broj prijedloga različitih osoba koje iznose različite razloge i brojne razloge na kojima temelje svoje prijedloge. Zatim treba imati na umu da je i donositelj općeg akta dostavio sudu vrlo opsežnu dokumentaciju koju valja razmotriti u postupku ocjene zakonitosti osporavanog općeg akta. S obzirom na to smatram da okolnosti konkretnog slučaja opravdavaju donošenje rješenja kojim bi sud obustavio izvršenje osporavanog općeg akta do donošenja odluke o zakonitosti samog općeg akta. Stoga predlažem vijeću na temelju članka 85. stavka 2. Zakona o upravnim sporovima da donese rješenje o obustavi izvršenja osporavanog općeg akta do donošenja odluke o zakonitosti općeg akta. Hvala. Visoki upravni sud Republike Hrvatske riješio je: obustavlja se izvršenje odluke o izmjenama odluke o novčanoj pomoći za roditelja-odgojitelja od 9. prosinca 2021. Službeni glasnik Grada Zagreba 29 iz 21. Obustava izvršenja te odluke nastupa 1. svibnja 2022. Obustava izvršenja odluke traje do donošenja odluke Visokog upravnog suda Republike Hrvatske u postupku ocjene zakonitosti toga općeg akta.